tenisicama zamršenih vezica stružem izlizani nogostup jesenjom kišom poprskan. Voda slijeva mulj porama betona bježeći ispod mog tromog koraka. Bara pršti težinom moga stopala. Palac žulja šepavost. Natopljen u bari poskakujem tapkajući u mjestu, brišući nos, kišem. Trubeći kihanjem odzvanja tupi zvuk betonskim obrisima, vraćajući se u krošnje parkova požutjelih od siline ljetnjeg sunca, padajući pospano po mokrim klupama i mokrom asfaltu praznih ulica, kojima samo semafori na križanjima kao duhovi trepere, neujednačeno poput zastrašujućih aveti šireći svjetlost. Sve nestaje bježeći bezglavo, bez prtljage. Nestalo. Pokislim pogledom gledam. Ljudi se kišom miču, suhi, bez lica i osmijeha, prazna tijela bez krvi, duše.